večeras u jednoj specifičnoj ulozi kao gimnastički trener u radu s mladim nogometašima Osijeka. Kako je bilo? Bilo je sjajno, pošto svi oni koji su i malo pratili moju karijeru znaju da sam veliki zaljubljenik u nogomet i uvijek govorim da je moja prva ljubav nogomet, a posao je postala gimnastika i na kraju strast i nešto što u čem sam najuspješniji. Danas je bilo sjajno, proveli smo jedan trening koji je bio samo jedan mali dio onoga što mi radimo u gimnastičkoj dvorani i vidimo da se dečki jako dobro snašli. Drago nam je, ovdje su iz tog razloga da budu još uspješniji na svom nogometnom terenu i mi ćemo se potruditi da im damo sve ono što im je potrebno da budu što bolji na nogometnom terenu. Prvenstveno kroz vježbe koordinacije pokreta. Naravno, ono što je najvažnije je vježbe koordinacije, vježbe fleksibilnosti, što je iznimno zanemareno u ekipnim sportovima, naravno zbog vremena i svega onoga što nose česte utakmice. Poslije toga vježbe agilnosti, eksplozivnosti, svega onoga što je potrebno imati u svim fazama nogometne igre, ali ja mislim i u svim drugim sportovima. Tako da danas smo primjerice prošli kroz osnove zagrijavanja i stezanja, osnove određenih pokreta, osnove eksplozivnosti, koordinacije u raznim okretima, kolutanjima, skokovima u zrak sa raznim okretima, da bi naravno onda sportaši bili puno sposobniji na svojim sportskim terenima. Robi, poznat si ne samo kao vrhunski osječki sportaš, nego i kao veliki navijač nogometnog kluba Osijek. Ovo je jedna lijepa suradnja gimnastičkog društva Osijek Žito i NK Osijeka. Vjerujem da će zaista iznjedriti kvalitetne rezultate. Nama je drago što se možemo pridružiti pozitivnoj priči da pokrenemo grad Osijek, što naravno NK Osijek radi vrlo, vrlo uspješno, ali isto tako i mi kao nešto manja zajednica, ali iznimno uspješna na europskom i svjetskom nivou i naravno na našem regionalnom nivou. Drago nam je da s ovom suradnjom i počinjemo i na taj način djelovati, kao što se, evo, hvala Bogu, gradi prekrasan nogometni kamp koji je iznimno bitan za našu regiju, tako mi imamo ovu predivnu dvoranu Centar Sokol koja se izgradila prije par mjeseci u kojoj dolazi već preko 1000 članova. Tako da je to ono što je pozitivna priča, mjesta okupljanja koja mogu biti i zdravstvenog tipa, jer ovdje primjerice u Centru Sokol ne samo da imamo rekreativne grupe, profesionalne grupe, nego imamo i gimnastiku za umirovljenike, gimnastiku za trudnice, za žene prije trudnoće, imamo gimnastiku za mame i bebe, znači za sve ono što je najbitnije u našem društvu, možemo pružiti svoju uslugu i na to smo jako ponosni. Kao i na bijelo-plavu sportsku obitelj u cjelini. Apsolutno, ja kao lokal patriota, ali isto tako naša zajednica, gimnastičko društvo Osijek Žito, uvijek radi na tome i uvijek promičemo naš grad diljem Hrvatske, a naravno onda i diljem Europe i svijeta i to ćemo i nastaviti raditi i uz rezultate vrhunskih sportaša u gradu Osijeku, vrhunskih klubova, gdje prednjači naravno NK Osijek, naravno da je lakše raditi u gradu koji odiše tom sportskom, pozitivnom sportskom atmosferom.